U osnovnoj školi Dragoljub Jarnević otvorena je izložba Neprolazna sjećanja pobjednika. Izložba je to ratne fotografije, minsko-eksplozivnih eksponata, naoružanja te vozila korištenih tijekom Domovinskog rata. Ovom izložbom i prigodnim programom u školi je obilježena 27. obljetnica razaranja grada Karlovca. Više o ovom događaju pogledajte u nastavku. 4. listopada 1991. godine Jugoslavenska narodna armija i srpske pobunjeničke snage započele su opći napad na Karlovac i okolicu. Kako je to izgledalo tada, ispričao je Dubravko Halovanić, brigadir u mirovini. 4.10.1991. prije podne bio je ovako lijepi dan kao danas i mi smo imali zadaću obići jedan dio crte bojišnice. Evo, general Brlečić je bio tada zapovjednik, on je sada tu kod nas i trebali smo krenuti na teren. Međutim, počelo je nekako puškaranje i javili su nam sa turnja da se pomiču nekakve snage, da nije baš preporučljivo obilaziti taj dio fronte jer je pojačana aktivnost neprijatelja. I sad mi se vraćamo u ured ponovo i sad stavljamo karte na stol da vidimo gdje ćemo obići naše položaje na ovom prostoru. To je bilo negdje već oko podneva. Kad je počela priprema topnička neprijateljska i počele su granate padati i po gradu. Znači, počeo je taj opći napad na smjeru Vojnić-Tušilović-Karlovac, a mi to nismo znali tada. I velika, jaka artiljerijska vatra je počela i izgubili smo vezu sa našim prednjim krajem, znači nismo imali vezu sa našim vojnicima na prostoru Sunjskih brda, tako da nismo ni otišli na taj zadatak, nismo izvršili zadatak taj dan. Ali pritisak je bio tako veliki da je bila borba za svaku kuću i potisnuti smo ovdje prema obali rijeke Korane. Kako bi se neki prisjetili, a neki naučili čime su se u ratu služili prije 27 godina, otvorena je izložba Udruge povijesne postrojbe Karlovački počasni vod. Izložba je otvorena u osnovnoj školi Dragoljub Jarnević uz prigodni program. Mi smo izuzetno ponosni i sretni što ćemo to moći upriličiti ovdje u našoj školi. Stvarno smo si dali truda jednom kratkom priredbom. Mi ćemo ugostiti sve generale, sve goste koji nam danas dođu, sve predstavnike udruge hrvatskih ratnih branitelja. Tako da je to stvarno smo presretni što je to danas kod nas i što se na ovaj način prisjećamo svih onih teških dana ratnih koje smo proživjeli pred 27 godina. Ono što mi danas u školi želimo potaknuti kod djece i ovom izložbom, to je da shvate koliku zahvalnost trebaju imati prema našim braniteljima koji su i životom dali najveću žrtvu koju su mogli za slobodu Hrvatske. Za sve branitelje koji su evo danas i zdravstveno teško bolesni i moramo djecu naučiti da budu ponosni na svoju slobodnu Hrvatsku koja živi sada u miru i da jednostavno učimo našu djecu da sloboda i mir su tekovine koje se moraju čuvati. Bila je ovo i prilika da se podijele medalje najboljim učenicima koji su sudjelovali na orijentacijskom krosu crtom Turanjske bojišnice na kojem su učili, ali i provjeravali znanje o ratnim zbivanjima na ovim prostorima.